astrolog Jovana Milikić. Mlad mjesec u raku je ono što nas očekuje tokom današnjeg i sutrašnjeg dana. Egzaktnu konjukciju sunca i mjeseca imamo sutra u zoru na 18. stepenu znaka. Kao što znamo, mlad mjesec donosi energiju novog početka, novih prilika, šansi da pokrenemo stvari na koje se dugo čekalo i u njima ostvarimo dobre rezultate. Ovoga puta mlad mjesec nam je u znaku raka u kome pokreće pitanja, emocija, porodične, financijske stabilnosti. Mjesec u raku nam donosi fokus na sva pitanja koja se tiču naše duboke ukorijenjenosti. Sa mjesecom u raku se pokreću silni razgovori o prošlosti, raznih uloga koji su ljudi u njoj imali. Pogled preko ramena nas vodi do roditelja koji su imali razne utjecaje na naš svijet. Od aspekata koje mjesec bude gradio, zavisi i lakoća sa kojim ćemo ići naprijed. Sa mjesecom u raku je važno da se poslože stvari iz prošlosti kako bi se dalje išlo neometano, da svoje emocije najprije sebi pojasnimo, zatim ostalim akterima naših priča, te da ništa ne ostavljamo zakopano pod tepihom. Mjesec u raku će izvući iz nas najdublje skrivene tajne, potrebe, nadanja. Doći ćemo do srži nekih naših odluka i moći da ih sagledamo s vremenske distance kako bi o njima dali sud. Mlad mjesec u raku pogoduje rješavanju pitanja kupoprodaje nekretnina, preseljenju, kao i malim porodičnim poslovima i preduzećima. Ukoliko imate namjeru da sa nekim iz porodice pokrećete poslovnu saradnju, sada ćete o tome otvoriti karte i razmotriti detalje. Jedino što ne preporučujemo kada je mjesec u raku je priča o starim sukobima, neriješenim imovinsko-pravnim odnosima u familiji i sl. Jer je krv uzavrla, a mjesec u raku su emocije podignute na najviši nivo i tu niko ne koristi racio, pa je šteta veća od potencijalne koristi. U trenutku mladog mjeseca tranzitni Jupiter je trigonski orijentisan ka njemu, što će pospješiti zakonska rješenja i procedure u pogledu nekretnina, saradnja sa strancima, inostranstvom generalno. Dobar je i momenat za sve vrste ugovora i dogovora koji se tiču porodičnih firmi i sl. Mjesec je u trigonu sa Neptunom iz riba, pa to donosi priliku za sve vrste kreativnog izražavanja i inspiracije umjetnicima. Sekstil mjeseca sa Uranom u biku donosi iznenađenje i brze odluke, vezane za podršku drugih, financije i sl. Opozicija sa retrogradnim Plutonom će djelovati na stare drame i strahove, te pokušati da nas ponovno pokori i drži kao taoce. Zapamtimo, niti smo mi isti kao u vrijeme naših najvećih stresova, niti su okolnosti približne. Isti je jedino strah da će neki ishod da se ponovi. Oduprimo mu se smirnošću. Na emotivnom planu je ovo moment u kome smo osjetljivi na nadražaje i provokacije, te će mnogi pokazati izidrene reakcije i promjenjivo raspoloženje. Čuvajmo se toga i ne reagujmo, ako želimo pak da sačuvamo vlastiti mir. Trigon mjeseca sa Neptunom u ribama u sekstil sa Uranom u biku donosi iznenađujuća zaljubljivanja, brze prekrete situacije i spajanje onih čije duše dugo funkcionišu kao jedna, ali su ih okolnosti često odvajale. Mars i Venera u lavu svojim vatrenim plesom donose žar i jaku strast, potrebu da se nešto definitivno nazove našim, obilježi i pokaže kao najvrijedniji trofej. U nastavku poslušajte gdje svaki znak očekuje nov početak sa ovim mladim mjesecom. Efekti lunacije se osjećaju 2 sedmice do naredne. Ovan. Važni momenti vezani za kuću, porodicu, emotivnu situaciju, mogućnost preseljenja ili sređivanja stvari vezanih za nekretnine. Bik.
Novi ugovori, putovanja, prilike za poslovnu saradnju sa ljudima koje preporučuju članovi porodice. Blizanci, vrijeme za smirenje uma i sređivanje misli kao i financijskih prilika, nov poslovno-financijski početak. Rak, financije i emocije su trenutno vaša glavna preokupacija, a nebo nudi širok spektar rješenja koja vam idu u prilog. Uzmite sve, pripada vam. Lav, povlačite se da razmislite o svemu što vas je duže vrijeme mučilo i donosite finalni sud. Djevica, novi prijatelji kao i planovi vezani za financije ulaze u vaš svijet. Iskoristite ih, povoljan period u ostvarenju želja. Vaga, vrijeme u kom moramo odlučiti nešto po pitanju naše poslovne pozicije i jednog roditelja. Škorpija, putovanja, promjene uvjerenja koje će nam pomoći da kroz život idemo nesputano su tu. Vrijeme za ljubav i zadovoljstvo kroz istu. Strijelac, rješavanje pozajmica, nasljedstva, partnerova financije su u fokusu. Vratite i platite kome šta treba i isto očekujte. Jarac, novi poslovni počeci, ugovori i dogovori slijede. Mnogi pripadnici znaka donose odluke po pitanju braka i veza. Vodolija, odluku o obraćanju pažnje na svoje zdravlje duže odlažete, a sada je trenutak da je finalno implementirate. Promjene poslovnih saradnika. Ribe, ljubav kuca na vaša vrata, a vi spremniji nego ikada istu puštate u svoj svijet. Slobodni ima mogućnost ulaska u vezu, a oni koji su u vezi zadovoljstvo, uživanje, putovanje, kao i potencijal za prinovu. God ovaj mlad mjesec bio u vašem natalnom horoskopu, jedno je sigurno, pitat će vas šta su vaše najdublje emocije i prema kome idu. Razmislite o tome. Sretno. Astrolog Jovana Milekić, treća dimenzija. Pretplatite se na naš kanal. Hvala vam.